Povratak u porušeni dom. Ratne izbjeglice se vraćaju u ukrajinski Irpin. Napetosti na Turskoj rivijeri. Dok jedni strepe, drugi se odmaraju. Češnjak za spas klime. Britanski eksperiment s kravama. Dobrodošli u Europeo. Nitko tko bježi od rata ne napušta laka srca svoj dom i svatko se u njega želi što prije vratiti. Nakon povlačenja ruskih jedinica iz okolice Kijeva, mnogi stanovnici tamošnjih sela pohitali su se vratiti svojim kućama. Tamo su ih dočekala zgarišta i hrpe ruševina pod kojima su ostale zakopane uspomene na stari život. Stanovnici Irpina počeli su krčiti ruševine u nadi da će uskoro opet moći živjeti normalno i da ih rat neće ponovno otjerati. Kada dođete u Irpin, dočeka vas sablasna tišina. Nekada žive ulice sada su razorene i puste, a ponekad tišinu prekine pokoji zvuk. On dolazi od ljudi koji pokušavaju svoj život nekako vratiti u normalu. Uništeno je skoro 300 kvadrata krova. 4 stana su sada pod vetrim nebom. Olga je kućepaziteljica koja brine o 82 stana. Njezin je na vrhu zgrade. Moj stan se nalazi u dijelu zgrade koje su uništile granate. Ona je ostala u Irpinu i za vrijeme opsade. Željela je spriječiti da ruski vojnici upadnu u stanove, ali od granata ih nije mogla zaštititi. Trenutno je zgrada u takvom stanju da se u njoj ne može živjeti dok je ne obnovimo. I Olgini susjedi su doživjeli sličnu sudbinu. Kažu nam da im nije prvi put da bježe od Putinovog rata. Za mnoge ovdje je ovo zadnje utočište. Mnogi od nas su iz Donbasa. Mi smo se ovamo sklonili od rata da bismo živjeli u miru. A rat je opet došao za nama. Mi smo miroljubivi ljudi, nikome ne želimo ništa loše. Samo želimo mirno živjeti. Najvažnije je da se to više ne ponovi, jer ne vjerujemo da će Putin odustati tako lako. Mogao bi se već sutra vratiti. I njezina zgrada je teško oštećena u raketnom napadu. Pokazuje nam gdje je nekada živjela. Ovo je bila moja spavača soba. Ovdje je bio balkon. Sada ga više nema. Sve moje stvari su bile ovdje, moje malo carstvo. Sada više nema ničega. Za one koji su pobjegli pred ratom, ostalo je još malo toga zbog čega se isplati vratiti. A oni koji su ostali, grčevito se drže uspomena. Ako se rat vrati, ja ću u svakom slučaju preživjeti. Uvijek ću preživjeti jer imam mog medu koji me čuva. Stresam se svaki put kad čujem neki glasni zvuk. Ne znam hoće li to i kada proći, ali za sada je tako. Mnoge ovdje će još dugo pratiti traume koje su proživjeli. Turska je jedna od rijetkih europskih zemalja čija su vrata Rusima i dalje širom otvorena. Turski predsjednik Erdogan obje zaraćene strane, i Ukrajince i Ruse, naziva prijateljima i nudi se kao mirovni posrednik, do sada doduše bez uspjeha. Ovakav stav Turske ima za posljedicu da u turističkim destinacijama na Turskoj obali Ukrajinci koji su pobjegli od rata u svojoj zemlji nailaze na ruske turiste. Situacija je to koja nije ugodna ni za jedne ni za druge. Sunce, plaža i more. Antalija već u proljeće nudi sve što turisti vole. Ali Tanji Moskal nije baš do godišnjeg odmora. Njezina djeca se bezbrižno igraju, ali ona je u mislima u svojoj domovini Ukrajini. Kada je tamo počeo rat, ova Kijevljanka je preko Rumunjske pobjegla u Tursku, izbjeglištvo usred prividne idile. Komfortno ošišenje mogu vezovati... Ono što me muči u ovom trenutku je to da ne znam kojim sam ljudima okružena. Kakva je ih nacionalnost, odkuda oni prijehali? Odakle su? Kako oni gledaju na moju zemlju i moje podrijetlo? Moju nacionalnost na moju stranu.
Antalija je naime jedna od omiljenih turističkih destinacija Rusa. Tanja zna da većina Rusa podržava Putinovu politiku, ali većina njezinih susjeda na plaži nerado govori o ratu. Mi volimo našu zemlju, volimo naše ljude i život u Rusiji, ali mi razumijemo što se trenutno događa u Ukrajini. Ne možete nas Ruse smatrati odgovornima za to. Kada ruska televizija tvrdi da ukrajinska vojska napada vlastite ciljeve, mnogi u to vjeruju. Prije rata je svake godine 2 milijuna Ukrajinaca provodilo godišnji odmor na Turskoj rivijeri. Sada ih nema. No turske turističke organizacije se nadaju da će doći utoliko više ruskih turista. I mnogi su zadovoljni da Turska ne sudjeluje u sankcijama protiv Rusije. Za nas rusko tržište ima potencijal da nam donese 50% ukupnog broja gostiju. Rusija nam je obećala da će uskoro organizirati do 30 čarter letova za Tursku dnevno. Tanja Moskal stanuje kod svojih turskih prijatelja. Dvije obitelji su se poznavale još i prije rata. Pokušavamo joj skrenuti pozornost na nešto drugo, da ne bi samo slušala vijesti i plakala. To i nas jako potresa. Ali teško je ne misliti na ono što se događa u Ukrajini. Tanjin suprug je ostao u Kijevu u jedinicama civilne zaštite. Hoću se vratiti svom suprugu, hoću natrag u svoju zemlju, ali bojim se. Ne znam kako živjeti s tim strahom. Stižu vijesti o silovanim djevojkama. Mnoge imaju između 10 i 14 godina. One su u bolnicama i neke od njih su trudne. Tako ova Ukrajinka u brdima iznad Antalije provodi dane u strepnji i strahu od loših vijesti iz domovine, dok se dolje na plažama sunčaju ruski turisti. Krave hrane čovječanstvo, ali su i prave ubojice klime, jer one su odgovorne za čak trećinu sveukupne emisije metana u svijetu. Jedan britanski stočar želi sada i jare i pare, točnije rečeno i krave i pare, spasiti i klimu i svoj obiteljski biznis, posebnom hranom za krave. Krave zrače mir, pametne su i hrane čovječanstvo. John i Edward Towers jako vole svoje krave. Otac i sin proizvode mlijeko u sjevernoj Engleskoj. I sve bi bilo krasno kad ne bi postojao jedan veliki problem. Njihove krave proizvode velike količine metana, plina pogubnog za klimu. Ako ne riješimo taj problem, nećemo više moći proizvoditi niti piti mlijeko. Moramo kao industrija riješiti te probleme kako bismo kao industrija mogli opstati. Jer ako ona ne bude dobra za naš planet, bolje da je nema. Na svijetu ima oko 1,5 milijardi krava. One se smatraju odgovornima za trećinu ukupne emisije metana, prije svega u zraku koji izdišu. Zato Towersi sada svojim kravama u hranu dodaju češnjak i citruse, što bi trebalo utjecati na enzime u želucu i crijevima. Rezultat? Njihove krave proizvode 30% manje metana. Obitelj Towers već stoljećima živi u Lancashiru, kraju s prilično neplodnom zemljom. Ona nije dobra za uzgoj poljoprivrednih kultura, ali jest za pašnjake. John Towers se osjeća odgovornim za zaštitu našeg planeta. Imam sreću raditi s pripadnicima mlađe generacije u obitelji. Oni su napredniji od mene i prije mene su shvatili da se stvari moraju mijenjati. Oni su preusmjerili posao u tom pravcu, prihvatili izazov i prilagođavaju se zahtjevima potrošača. Češnjak kao dodatak ishrani oko 400 krava na farmi stoji Towersove oko 20.000 eura godišnje. U budućnosti bi klimatski održivije mlijeko moglo postati i dio trgovine emisijom štetnih plinova, pa bi mogli nadoknaditi taj trošak. Želim postaviti solarne panele i nabaviti električne traktore.
pokriti silose kako bi spriječio emisiju metana, ali sve to košta. Ako sve te mjere uvedem odjednom, brzo ću ostati bez novca, čak i ako sve bude funkcioniralo. Zato je potrebno obuzdati prevelike ambicije i udružiti se s drugima koji dijele iste vrijednosti. Mnogi poljoprivrednici su odani tradiciji i skeptični prema promjenama, kaže John Towers. Ali on namjerava učiniti sve kako bi i druge kolege uvjerio da trebaju dati svoj doprinos zaštiti klime. Jedan od važnih argumenata je pritom i da mlijeko njegovih krava uopće ne miriše na češnjak. Učiniti svijet u kojem živimo bolji, to bi načelno htjeli mnogi. Ali malo onih koji su spremni nešto za to i konkretno poduzeti. 13-godišnji Francuz Arthur Souffley je jedan od njih. On želi pomoći beskućnicima i našao je kreativan način da svoj naum provede u djelo. 13-godišnji Arthur želi promijeniti svijet i skuplja novac za beskućnike kao što je Ludo. Njemu i drugim beskućnicima Arthur donosi hranu i odjeću. Želim da u nekom trenutku više ne bude siromašnih, ne samo beskućnika, nego nikoga kome bi trebala socijalna pomoć. On skuplja novac crtajući. Svoje slike prodaje na izložbama. Na tu ideju je došao dok je s obitelji bio na odmoru. Vidio sam umjetnike na ulici i pomislio zašto ne. Prve slike sam napravio u pijesku koristeći kamenčiće i tako sam prikupio novac da bih kupio nešto za beskućnike. Kasnije sam počeo raditi prave slike. U početku sam ih prodavao samo članovima moje obitelji, a onda smo organizirali i prvu izložbu. Tako je nastao projekt Arturova avantura. U međuvremenu je ovaj mali Francuz prikupio više od 10.000 eura. Ludo ovu potporu jako cijeni. Puno mi to znači, grije mi dušu. Znate, meni nije lako. Arturova vizija je da prvo sagradi kuću, a onda i cijelo selo za beskućnike. Bez vizija nema napretka. Bilo je to sve, poštovani gledateljice i poštovani gledatelji, u ovoj šetnji Europom. U iduću vas vodimo za tjedan dana, a do tada vas pozivamo da nas posjetite na internetskim stranicama Deutsche Welle, na kojima ćete naći puno zanimljivih reportaža, komentara i analiza aktualnih događaja. Doviđenja!